11.443 Hrvatska, 1595 Županija. Za općinu Dicmo proglašena prirodna nepogoda zbog poplava. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Korona je očito sebi rekla samo nebom je granica. Dakle, u posljednja 24 sata zabilježeno je čak 11.343 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj je danas ukupno 59.193. Među njima su 1792 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga na respiratorima 195 pacijenata, preminule su 43 osobe. Situacija u našoj županiji, 1595 je novo oboljelih. Na bolničkom liječenju nalazi se 210 COVID pozitivnih osoba, dok se 37 osoba nalazi na respiratorima. Prema izvješću KBC Split, u protekla 24 sata preminulo je 8 osoba. Aktualnu korona situaciju komentirao je šef županijskog stožera Damir Gabrić. Veliki je pritisak na KBC i to je ono u biti što nas najviše i zabrinjava. Ja uvijek ponavljam da jednostavno brojevi nisu toliko bitni, hoće li biti 1500, 1700. Evo, danas je po PCR testovima gotovo 1600-1595 zaraženih. Međutim, ako vidite, to smo nagovještali, ima mjesec dana, ako se dobro sjetite, ono sve što se dešava u Splitsko-dalmatinskoj županiji, u Dalmaciji, preslika će se na Republiku Hrvatsku i to tako sad je. Dakle, u svim županijama u Republici Hrvatskoj su vrlo visoki brojevi i jednostavno ovaj soj virusa, kao što je to u ostalom po podacima iz čitavog svijeta i Europe, u državama u kojima je Omikron soj došao prije od nas, je isto tako i to je ono što smo predviđali, što smo očekivali, ali kažem, evo, osnovni cilj je sačuvati naš zdravstveni sustav. Mi danas imamo u bolnici 210 zaraženih osoba, 38 osoba na respiratoru i nažalost evo i danas 8 preminuli naših sugrađana. To je ono što nas u biti najviše muči i tišti i boli. Evo, volili bi da je veći broj procijepljenih osoba, onda mislim da bi virus činio manje štete, manje bi bilo preminulih, manje bi bilo onih sa nekakvim teškim posljedicima na respiratoru i lakše bi izdržao bolnički sustav. Ali evo, sad tu smo, gdje smo, nećemo kukat, nećemo žalit, idemo dalje, moramo i dalje, evo, nekako vidimo da je ideja nekako i Izraela i nekih država Europske unije da totalna liberalizacija mjera, sad evo koliko je to kod nas moguće s obzirom na slabu procijepljenost treba vidjeti, ali s druge strane još uvijek moramo se truditi usporiti virus i zato ja i dalje pozivam naše sugrađane da se pripazimo što više možemo, jednostavno treba usporiti radi sačuvanja bolničkog sustava i prvenstveno radi sačuvanja života naših sugrađana. Tako da mislim da ćemo evo u narednim danima, ukoliko to uspijemo, da ćemo onda ovaj val pregrmjeti. Evo vidimo, sad su i manje liste čekanja. Prošli tjedan bilo je to čak i 8 i 9 dana. Danas je to 2 dana do 4 i čeka se na testiranje PCR testovima. Tako da vjerujem da jednostavno evo možda malo to i sve skupa opada. Ali opet veliko jedno upozorenje i dragi ljudi, čuvajmo se još bar jedan, dva dana da sačuvamo bolnički sustav. Mislite li da je moguće da i Hrvatska krene u ovu liberalizaciju mjera ili isključivo ovisimo zapravo o broju cijepljenih osoba? Kakva je situacija? Znamo da je Splitsko-dalmatinska županija niska po pitanju procijepljenosti. Kakva je situacija sa booster dozom? Pa evo, dobro ste rekli, evo u našoj Spaladi u Mareni, u zadnjih nekoliko dana tek 300 i nešto cijepljenih osoba, konkretno jučer 250, prekjučer 333,
nekih 30 do 40 prvih doza, to je ono što nas posebno žalosti. Uglavnom, evo, ljudi koji su se i prije odlučili cijepiti, oni će primiti booster dozu, ali mislim da je to, svima poziv, vidimo svaki dan nas iz bolnice upozoravaju i doktor Meštrović i doktor Ivić, dakle 80-85% su ljudi koji nisu cijepljeni. Mislim da je to jedan dovoljan poziv za sve nas, sad na svakome to pojedinačno što će napraviti, poglavito na starijim osobama, i mislim kad bi se starije osobe, tu ubrajan i sebe i sve nas preko 50 godina, srednje neke i starije životne dobi, kad bi se svi cijepili, da bi onda doista puno lakše prošli kroz ovu koronu. Ali evo, kažem opet, tu smo gdje smo, idemo dalje i jednostavno moramo nastaviti živjeti dalje. Prije nekoliko tjedana smo blago pooštrili mjere. Kakva je situacija na terenu? Ima li kažnjavanja? Pridržavaju se ljudi mjera ili zapravo svima nakon dvije godine više dosadili? Pa evo, i to ste dobro rekli. Ja uvijek ponavljam, mjere su uvijek stroge ukoliko ćemo se mi njih pridržavati, jer jednostavno kad bi se svi pridržavali mjera, one bi bile i dovoljno stroge i restriktivne, međutim vidimo da uvijek nije tako, iako primjetno je doista evo zadnji tjedan dana da smo svi skupa malo zakočili, ja vidim i po druženjima i po nekakvim pozivima na nekakva događanja, pa izvješća inspekcije, policije, doista da se ljudi ipak koliko toliko, ja ne mogu reći, bilo bi glupo i laživo kad bi rekao da se svi držimo, ne držimo se, ali evo, mislim da je ipak u zadnjih tjedan dana malo smo svi skupa povukli ručnu i nadam se da će to i uroditi plodom, tako opet ponavljam da će jednostavno virus malo usporiti da bi sačuvali zdravlje naših sugrađana i bolnički sustav. Prirodna elementarna, to je samo po novom zakonu se termin zove se prirodna, ali evo, u narodu je uvriježeno elementarna nepogoda, pa eto, župan je proglasio za općinu Dizmo na prijedlog načelnika općine, kako to u konačnici nalaže zakon o ublažavanju prirodnih nepogoda. Župan je proglasio za općinu Dizmo i sad će stručna povjerenstva na terenu odraditi svoj posao, vidjet ćemo kolike su u biti štete, hoćemo li dobiti nešto od novca od države, i onda će se vjerojatno uključiti i županija i općina Dizmo da ljudima što više uspijemo pripomoći u njihovoj nevolji. Drago mi je da evo jednostavno smo to prošli na jedan način da nije bilo prevelikih šteta, doduše i čudnovato je, općina Dizmo, ovo je prvi put otkad sam ja tu u županiji, otkad to pratim, da su uopće bile ovakve štete nastale poplavama, ali evo, vidimo da iz dana u dan sve više je nekakvih nesreća. Ja volim reći da smo mi lani u županiji, osim skakavaca, sve ostale nepogode su zadesile Splitsko-dalmatinsku županiju, ali evo, borimo se s tim i mislimo da da svi skupa moramo pripomoći našim sugrađanima da što lakše prebrode te nevolje. Župan je donio odluku o proglašenju prirodne nepogode za područje općine Dizmo, nakon što su to mjesto pogodile katastrofalne poplave. Prirodna elementarna, to je samo po novom zakonu se termin zove se prirodna, ali evo, u narodu je uvriježeno elementarna nepogoda, pa eto, župan je proglasio za općinu Dizmo na prijedlog načelnika općine, kako to u konačnici nalaže zakon o ublažavanju prirodnih nepogoda. Župan je proglasio za općinu Dizmo i sad će stručna povjerenstva na terenu odraditi svoj posao, vidjet ćemo kolike su u biti štete, hoćemo li dobiti nešto od novca od države, i onda će se vjerojatno uključiti i županija i općina Dizmo da ljudima što više
uspijemo pripomoći u njihovoj nevolji. Drago mi je da evo jednostavno smo to prošli na jedan način da nije bilo prevelikih šteta, doduše i čudnovato je općina Dismo, ovo je prvi put od kad sam ja tu u županiji, od kad to pratim, da su uopće bile ovakve štete nastale poplavama, ali evo, vidimo da iz dana u dan sve više je nekakvih nesreća. Ja volim reći da smo mi lani u županiji, osim skakavaca, sve ostale nepogode su zadesile Splitsko-dalmatinsku županiju, ali evo, borimo se s tim i mislimo da da svi skupa moramo pripomoći našim sugrađanima da što lakše prebrode te nevolje. U Zagrebu je održana sjednica Hrvatske vlade. Glavna tema, prelazak na euro. Više detalja donosi naša zagrebačka ekipa. 96. sjednica vlade održana je danas u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu. Premijer Andrej Plenković se i ovaj put uvodno osvrnuo na epidemiju. Rekao je kako se čini da je ovaj novi soj Omikron ipak manje opasan, ali kako je i dalje potrebno povjerenje u medicinu, znanost i struku, odnosno držati se svih preporuka. Ovaj tjedan je u fokusu bila jedna druga tema, a to je prelazak na euro u ovo vrijeme sljedeće godine. Euro će biti sredstvo plaćanja u Hrvatskoj, odnosno kuna će otići u povijest. Premijer je rekao kako će se svi kriteriji ispuniti u prvom kvartalu ove godine, a nakon toga slijedi dvojno isticanje cijena, u kunama i eurima, te konačno prelaz na euro u 2023. godini. Ono što je premijer dodatno naglasio je kako će i nakon prelaska na euro građanima ostati mogućnost zamjene kuna za eure bez troškova. Epidemija se naravno i dalje širi, kako smo rekli prije nekoliko tjedana, Omikron je u Hrvatskoj, pokazuje se da je brži, zarazniji soj virusa, to se reflektira u brojevima zaraženih, o tome će govoriti nešto više ministar Beroš. I ja bih još jedan put pozvao sve one koji nisu cijepljeni da se cijepe, ovi koji su se cijepili da uzmu treću dozu sukladno ovom vremenskom okviru koje su preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Prema podacima koje imamo, preko 700.000 ljudi je do sada primilo booster dozu. Dakle, povjerenje u znanost, u medicinu, u struku je izrazito važno. Jutro smo održali i vijeće za euro, na kojem smo i ovom krugu ljudi pojasnili ove temeljne elemente. Dakle, kalendar, cilj je ispuniti sve kriterije sukladno akcijskom planu nakon ulaska u Europski tečajni mehanizam 2 i bankovnu uniju do kraja prvoga kvartala ove godine. Potom slijedi finalna faza donošenja odluka na razini europodručja Europske unije. One bi trebale biti sredinom godine, konačno utvrđivanje tečaja i nakon ovog intenzivnog dijela turističke sezone, dakle prema zakonu planirano od 5. rujna, dvojno isticanje cijena uz kune u eure, prelazak sa kuna na euro 1. siječnja, dvojno korištenje kune eura prvih 14 dana 2023. Nakon toga rok od godinu dana, bez naknade, dakle bez troškova za naše građane, zamjena gotovog novca kuna za eure u bankama, u Hrvatskoj pošti i mogućnost da se i nakon proteka toga roka, dakle i u FINI, to sam zaboravio, nakon proteka tog roka, dakle 1.1.2024. pa nadalje neograničeno u vremenskom smislu mogu kune mijenjati u eure u Hrvatskoj narodnoj banci, isto tako bez troškova za građane. U povodu Međunarodnog dana priznanja Hrvatske, turistička zajednica grada Kaštela organizirala je besplatni turistički obilazak pod nazivom Upoznaj svoju zemlju. U sklopu projekta Zajednice društava turističkih vodiča Hrvatske Upoznaj svoju zemlju, turistička zajednica grada Kaštela za svoje građane upriličila besplatni obilazak pojedinih kulturnih znamenitosti Kaštel Lukšića. Ljubavna priča o Miljenku i Dobrili započela je ispred dvorca Vituri u Kaštel Lukšiću kroz kostimirani storytelling. Za ulogu Dobriline sluškinje Antice bila je zadužena Nataša Birčić, turistički i interpretativni vodič, koja je pričala o njihovoj velikoj ljubavi, ali i povijesti njihova vremena. Početak je godine, mjesec je siječanj, a prigoda je međunarodno priznanje Republike Hrvatske i današnji dan, dakako,
koje je udruženje turističkih vodiča osmislilo kao jednu lijepu promotivnu turu na nivou cijele Hrvatske. Uključila su se dakako i Kaštela i naša vodička i to storytelling vodička obučena u narodnu nošnju koja će ispričati lijepu priču o Kaštelima, o Miljenku i Dobrili i o svemu onome što može privući turiste baš u Kaštela od svih mogućih drugih destinacija. Pričali smo o načinu života, o odijevanju, o donjem rublju, kako su žene i muškarci, težakinje i težaci radili, kakav im je bio život, tako da zanimljivo se vratiti u prošlost. Veoma pozorno slušaju, neki znaju pa i nadopunjuju priču, a neki prvi put čuju što se dešavalo. Direktorica je prokomentirala i prošlogodišnju turističku sezonu. Pa, s obzirom na koronu, prošla godina je bila puno bolja naravno nego pretprošla koja je isto bila obilježena koronom. Međutim, nekako se uspoređujemo sa 2019. Tu smo još uvijek ispod tih rezultata, ma s obzirom na cijelu situaciju ipak možemo biti zadovoljni sa cijelom prošlom godinom. Malo smo lošiji bili u predsezoni, opet je bilo, bili smo u lockdownu, nije bilo mogućnosti za popunjavanje naših smještajnih kapaciteta, ali do kraja same godine smo bili značajno bolji nego 2020. i takav trend očekujem i u ovoj godini. Interes je značajan, očigledan, ima puno interesa za, od strane naših turista za Kaštela i općenito i za cijelu Hrvatsku, međutim opet će sve nažalost ovisiti o ovoj epidemiološkoj situaciji za koju se nadamo da će biti bolja nego što je sada i koristim i priliku pozvat sve ljude da naprave sve što je u njihovoj moći da osiguramo sigurnu turističku sezonu. Kaštela kao grad ljubavi i kao grad vina ima puno toga za ponuditi, kako stranim, tako i domaćim turistima. I ne samo tijekom ljetnih mjeseci, nego cijele godine. Pa cijela Hrvatska je jedan biser. Mislim da su i Kaštela isto tako jedan biser. Kaštelanski dvorci, kaštelanske utvrde, odnosno Kašteli, po kojem su sama Kaštela dobila ime, su svojevrstan raritet na tako malom prostoru, tako puno kaštelanskih dvoraca i utvrda. Tu je dakako i Miljenko i Dobrila priča o nesretnim ljubavnicima koju mi svakako promoviramo i potičemo i želimo brandirati grad Kaštela kao grad ljubavi i grad zaljubljenih i staviti ga u bok najpoznatijim svjetskim takvim gradovima, na primjer Verona je itekako poznata upravo po Romeo i Juliji. Mi želimo biti poznati po Miljenku i Dobrili jer to su naši Romeo i Julija. Druga naša priča je isto tako jedna globalna priča o Crljenku Kaštelanskom kao pretku poznati, svjetski poznati, ali naročito u Americi poznatom, Zinfandelu. Samo otkriće da je Zinfandel porijeklom iz Kaštela upravo znanstveno dokazano, stavlja i Kaštela u zbog poznatim svjetskim vinskim destinacijama. I uza sve druge naše komparativne prednosti, a to je klima, more, 27 lijepih i uređenih plaža, izvrsna prometna povezanost, čini mi se da je to motiv dolaska tijekom cijele godine. Naravno, ljeto je najviše popunjeno, ali čini mi se da su to upravo motivi dolaska tijekom cijele godine. Ne treba preskočiti ni mogućnost aktivnog odmora, pješačenja, bicikliranja, marine Kaštela. Znamo da gosti u marine dolaze najranije i odlaze najkasnije, dakle sezona u marinama je najduža. Dakle, sve to daje Kaštelima zaista izvrstan vjetar u leđa za cjelogodišnji turizam. Šetnja je završila posjetom crkvice Ivana Krstitelja u kojoj pod nadgrobnom pločom počivaju zajedno Miljenko i Dobrila. Zbog poštivanja epidemioloških mjera u interpretacijskoj šetnji prisustvovalo je 15 posjetitelja. U protekloj godini od 1. siječnja do 31. prosinca Gradsko društvo Crvenog križa Korčula provodilo je program prijevoz osoba treće životne dobi.
U sklopu programa ponuđena je osobama treće životne dobi koja žive na otoku Korčuli usluga prijevoza za odlazak u nabavku kod liječnika i u ljekarnu. Osim osoba treće životne dobi 65 godina i više, u ovaj program uključeni su i korisnici koji žive u samačkim staračkim kućanstvima i osobe niskog socioekonomskog statusa. Ovaj program koristilo je 80 korisnika sa područja otoka Korčule. Za potrebe korisnika programa obavljeno je ukupno 750 usluga prijevoza liječniku, odlaska u ljekarnu te u nabavku. Omogućavanjem usluge prijevoza osobama treće životne dobi te osobama koje žive u samačkim staračkim kućanstvima i osobama niskog socioekonomskog statusa, olakšano im je svakodnevno obavljanje raznih aktivnosti te bolja mobilnost. Program se nastavlja i u 2022. godini. Partneri na ovom projektu su Centar za socijalnu skrb Korčula, grad Korčula, općine Lumbarda, Smokvica, Blato i Vela Luka. Projekt je financiran sredstvima od strane Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike u svrhu provedbe dvogodišnjeg programa usmjerenog unapređenju kvalitete života i zaštite prava starijih osoba za 2021. te 2022. godinu. I dok korona ne spava, ne spavaju ni muze. Kultura se probudila, jača nego ikad, potrebnija nam nego ikad. Vrijeme je za Verdija, vrijeme je za krabulni ples. I gosta vijesti kazališnog redatelja Gorana Golovka. Poštovani gledatelji, čuda se događaju, naime dva puta ovaj tjedan. Imamo gosta iz kulture, Goran Golovko, ovog puta je gost u vijestima. Lijep pozdrav i dobrodošli. Lijep pozdrav i vama i svim gledateljima TV Jadra. Prvo gostovanje je bilo kolege Čikeša koji je došao povodom smrti, odnosno odlaska Nikše Bareze. Tu stvarno nemamo što dodati, veliki je gubitak, no evo, mi ćemo se sada malo baviti pragmatičnim temama. Prije svega, vi sada u ovom trenutku režirate jednu opernu poslasticu. Tako je, riječ je o operi Giuseppea Verdija, Un balo in maschera, odnosno Krabuljni ples. Sada, kada ste već spomenuli maestra Nikšu Barezu, on je dirigirao tom predstavom koju sam ja gledao kao vrlo mlad čovjek u HNK Split 1986. godine i svima nam je velika čast da ove godine postavljamo upravo to djelo na pozornicu koje će biti izvedeno i njemu u čast. To je baš lijepo, ali ono što nas zapravo više od svega interesira je kako postaviti predstavu i kako uopće se nositi u ovoj situaciji u teatru kada je korona na nekako svom vrhuncu. U kazalištu se svi pridržavaju epidemioloških mjera, čuvamo se maksimalno jedne druge. Operni pjevači su, kao što sami znate, vrlo osjetljiva bića. Oni se paze dvostruko i trostruko više od nas, običnih smrtnika. Na probama, naravno, nosimo maske i trudimo se zaista da nas, barem psihički, ova situacija ne skrši. Za sada je atmosfera na pokusima vrlo dobra, mislim da živimo u jednom kreativnom duhu i da nas naša žilavost i naše uvjerenje da je kreacija, umjetnost, estetika u ovim vremenima itekako potrebna, drži da stvar privedemo i kraju. Na samom smo početku, ali za sada stvari idu vrlo dobro, a što će se događati u pogledu ponašanja virusa ne možemo predvidjeti. To je jako teško predvidjeti ove dvije godine, dakle skoro su dvije godine pandemije na svjetskoj razini. Kako se zapravo svjetski teatar nosio s pandemijom? Je li ovo vrijeme kada je teatar, ajmo reći, uspio preživjeti? Ali koje zapravo posljedice pandemija ostavlja na teatar? Pa, s obzirom da sam proteklih mjeseci uspio putovati i s obzirom da sam gledao neke predstave u nekim europskim kulturnim centrima, pod jednakim uvjetima rade umjetnici kao i mi ovdje i jednostavno se ne daju. I teatar je uspio preživjeti s time što je možda izvukao još jednu korist za sebe, a to je da je počeo istraživati neke druge tehnološke mogućnosti kojima će se približiti potencijalnoj publici, s time što ništa ne može zamijeniti
živ kontakt žive publike, živog čovjeka u gledalištu sa živim čovjekom na pozornici. No, svejedno, mislim da su se izrodile i neke nove kvalitete i da je ovaj izazov pandemije s jedne strane koliko god oslabio teatar, toliko ga je iznutra i ojačao i da možda će ružno zvučati kad kažem da samo najjači opstaju, ali to se pokazuje činjenicom. Gospodine Golubko, prošli ste mnoge teatre, radili ste i na svjetskoj razini i na domaćoj razini u brojnim teatrima, ali opet jedan poseban vjerojatno osjećaj raditi na daskama HNK Split. Čujte, Split je moj izbor i Split je grad kojeg duboko osjećam u sebi i kad god pomislim na kazalište, na kazališnu zgradu, ja prije svega pomislim na HNK Split. Prema tome, u svom gradu, u svom kazalištu je nekako ne samo najljepše, nego se osjećam i najbolje i ne samo što poznajem ljude i poznajem mnoge još iz doba kada sam bio srednjoškolac koji su nažalost ili već otišli u mirovinu, a neki su nas i napustili zauvijek, no taj neki stari duh zajedničke kreacije, uopće zajedništva u kazalištu i svijest o tome da je to jedna vrlo odgovorna kolektivna umjetnost je duboko usađeno u mene još od malih nogu. Nadamo se da ćemo upravo dio tog raskošnog vašeg talenta i talenta našeg ansambla Splitske opere vidjeti na Valentinovo 14.2. u Krabulnom plesu Giuseppe Verdi, pa to je stvarno poslastica. Da, evo istaknut ću da imamo zaista izvrsne soliste, imamo gosta iz Brazila, Maxa Jotu koji stalno živi u Italiju, Danielu Skilači koja je vrlo poznata splitskoj publici, bariton Matija Mejić, naš pjevač sa velikom karijerom u Njemačkoj, izvedom dirigira maestro Ivo Lipanović i mislim da će publika imati što vidjeti s obzirom da predstavu smještamo u današnji kontekst u jednoj vrlo naročitoj, hrabroj, da ne kažem drskoj estetici bliskoj HBO-u. Nisam ni sumnjao da ćete posegnuti za takvim estetikama, a naravno ovom prilikom posebno ćemo pozdraviti krojačice. Njima posebno želimo da izdrže sve ovo skupa. Znamo da su pod velikim pritiskom, kao i svi, ali one baš u ovom slučaju su zaslužile naš pozdrav. Eto ga. Ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju i jedva čekam u 14.2. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, nastavljamo dalje s vijestima. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Lijep pozdrav, gledajte nas i sutra. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Danas umjereno do pretežno oblačno s povremenom kišom, a u gorju s usnježnicom i snijegom. Na Jadranu umjereno do jako jugo-jugozapadnjak. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature. Split 12, Kaštela 12, Metković 9, Makarska 12, Omiš 12, Hvar 11, Supetar 12, Vis 13, Trogir 11, Sinj 9, Vrgorac 7 i Zagreb 6 stupnjeva. Sutra djelomice ili pretežno sunčano. U noći i ujutro na južnom Jadranu još ponegdje kiša. Na Jadranu će puhati umjerena i jaka bura. Prognoza za sljedeća tri dana. Na Jadranu djelomice ili pretežno sunčano. Očekivane temperature. U petak jutarnja 1, dnevna 7. U subotu jutarnja 2, dnevna 10. A u nedjelju jutarnja 2, dok će dnevna biti 11 celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Puhat će umjeren do jak sjeverozapadni vjetar i bura, u nedjelju mjestimice i sjeverni vjetar, danju razmjerno svježe, a jutra poprilično hladna pa je mogući slab mraz uz obalu.
Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u Sportske minute televizije Jadran. Koncem prošle godine na gripe se vratilo poznato lice. Teo Čizmić preuzeo je funkciju sportskog direktora kluba, a sada je i službeno predstavljen u žutom salonu. Dugo je Teo Čizmić radio vani, ali napokon je stigao doma i to u pomoć košarkaškom klubu Split. U razgovorima s klubom smo došli do nekakvih zaključaka da je potrebno jedna osoba koja bi u biti bila odgovorna za kompletnu sportsku politiku kluba. Tako da, realno, bez takve nekakve funkcije teško je da jedan klub i opstane. Teško da jedna osoba tako jednog kalibra u stvari mora biti na dispoziciji non stop svim trenerima, svim šefovima omladinskog pogona škole košarke i tako isto i na dispoziciji treneru seniorske ekipe. Tako da to je jedna moja uloga i koja nosi veliku odgovornost u svakom slučaju, ali to je ono što mene interesiralo i što zašto sam se ja u stvari uhvatio raditi. Kadeti Hajduka započeli su s pripremama za nastavak sezone. Koji su planovi i kako će izgledati pripremni period, rekao nam je trener Luka Vučko. Mi smo započeli jučer sa pripremama, brojčano stanje je ok, što se tiče igrača, imamo 5 igrača koji su 2-5 priključeni juniorima kod trenera Budimira i na trenizima otprilike 20-21 igrač, par imamo igrača koji su ili neke sitne ozljede ili tipa u izolaciji zbog COVID-a. Koliko će trajati ovaj pripremni period i kako je koncipiran? Znači, mi imamo 6 tjedana priprema, u početku ćemo se više bazirati na nekakvoj aerobnoj izdržljivosti, ali manje više će sve biti u radu sa loptom, odradit ćemo prvi vikend u subotu testiranje i poslije toga je krećemo sa utakmicama i tehničko-taktičkom pripremom. Jedan dio će biti izvan Splita? Je, imamo u planu odlazak iduću nedjelju 30. u Zagreb i 31. igramo protiv Domžala u Gorici prijateljsku utakmicu. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Pratite nas već sutra u isto vrijeme. Srdačan pozdrav!